vodeće stranke, dakle tu HDZ, mislim, ajmo govorimo o HDZ-u, dakle oni su vodeća stranka, to oni najjači, onda oni kad je god kao ugroza, onda oni okupe sve oko sebe, jer ne da se manevarski prostor da iko išta drugo može odmah ponditi, jer ljudi su zaplašeni. Prema tome, dok god HDZ Bosne i Hercegovine jasno ne definira da je naš program treći entitet hrvatskog naroda u BiH, teško će i hrvatska politika u Hrvatskoj prihvatiti taj dio programa. Dakle, ne samo HDZ, moraju sve političke stranke u Bosni i Hercegovini stati iza toga i mora reći da nije nama problem što nije Čović član predsjedništva ili njegov kandidat u Bosni i Hercegovini. Nije to nama glavni problem. Nama je problem što mi nemamo svoj suverenitet, nemamo svoju republiku, svoj identitet, kako se to već govori tom terminologijom. Prema tome, dogod oni, to je znak da drže figu u džep, dakle, dogod oni ne budu jasno definirani da je jedino rješenje za opstanak Bosne i Hercegovine kao države i razvoj hrvatskog naroda u BiH, njegove suverenosti, temeljna politička filozofija, tehnologija, da se tako izrazim, mantra, je da je suverenost teritorij, narod i vlast. Ako to nemaš, nemaš ništa. Prema tome, ovo je poruka i njima. Dakle, njima i strankama, institucijama i katoličkoj crkvi, svima je ovo, dakle, u hrvatskom narodu je važno da mi definiramo šta mi u BiH hoćemo. Ja smatram da ovo što ja govorim da je to. Dakle, formiranje Hrvatske republike kako bi se onda sa tih pozicija mogli rješavati problemi Hrvata, svih Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ne samo Hrvata, rješavanje, napredovanje u samom tom entitetu ili republici. Jer kad imate svoju republiku Hrvatsku u BiH, onda možete sa te pozicije drugačije brinuti o Hrvatima u Banja Luci, ako ona ne pripada recimo našem entitetu ili nekim drugim sredinama. Zamolit ću vas da prokomentirate, ako vam nije problem, čuli ste pretpostavljam jučerašnje riječi gospodina Macrona vezano za BiH. Dakle, ja mislim da je prvo potrebno otvoriti unutar tri naroda u Bosni i Hercegovini, i mi moramo otvoriti to pitanje, da se mora Bosna i Hercegovina redefinirati u federalnom principu. Dakle, ne može biti federacija ako federacija podrazumijeva da postoje zajednica dviju, ne znam, ili više entiteta. Dakle, postoji Republika Srpska s jedne strane u BiH, a unutar federacije postoji samo federacija kao narod, ali nema federacije teritorije. Prema tome, ja smatram da je sam Dayton bio prilično nepravičan kada se donosio, gdje je agresor, koji je bio glavni agresor, dakle Srbi koji su potvorili rat u Bosni i Hercegovini, koji je dobio 49% Bosne i Hercegovine, što je ono zaista bilo nepravično, ali pustimo sad u politici pravičnost i nepravičnost. Međutim, postoje tri naroda u Bosni i Hercegovini, postoje, ja uvijek naglašavam, tri suverena naroda, ne konstitutivna naroda. Konstitucija je nešto sasvim drugo, ona se formira kad nakon što narod ostvari svoj suverenitet. Ja smatram da mora biti cijela Bosna i Hercegovina ponovno, ne on izraz u bubnju, dakle ponovno se mora otvoriti razgovori, traži se načela prema kojima se može osigurati primjeren status ljudi bez obzira koje etničkoj zajednici pripadali, ili pripadnice manjina ili neopredjeljeni. Dakle, nema nikakvih prava bez osiguranih i zajamčenih prava narod. Nema nikakvih. Prema tome, ta bi neoliberalna ili islamistička ili antifašistička paradigma da se treba izvući iz nacionalne zajednice je potpuno promašena i antiprirodna, jer je povijest pokazala da je najbolji okvir procvata sveukupnih sloboda naroda. Prema tome, u tom pravcu ja smatram da Bosna i Hercegovina u sebi ima dovoljno prostora da sva tri naroda budu zadovoljena. Treba uzeti naravno etnički princip, demografski princip, gospodarski princip, dakle probati sformirati tri kompaktne cjeline u kojoj će se dosta tih parametara izrealizirati. O tome, dakle, načelno bi bilo pozicija trećina, trećina, trećina. Od toga treba početi ovoga razgovarati i vidjeti gdje se može ovoga doći. Moguće su tu i ustupci, tako dalje. Ali logično je da se očekuje da okosnica te hrvatske federalne jedinice bi bilo onaj prije svega dio u kome Hrvati predstavljaju većinu apsolutno. Ali nije to jedini kriterij. Dakle, tu postoje kriteriji i strateški, i gospodarski, i prirodni, i logični, i mislim da ako se dođe, morate doći u tu fazu, dakle, ovo je neodrživo stanje, jer Hrvati nisu riješili svoj
nacionalni problem, nešto ga nisu riješili, oni su sve ugroženi, ugroženi, mislim, vi to znate kao ja, koji ovdje živite, ja tu ne živim, ali sam, rekao bih, inkorporiran sam potpunosti u odnose u Bosni i Hercegovini i smatram da postoji više nego dovoljno prostora manevarskog da se može taj problem razriješiti ako postoji politička volja. Ako ne postoji politička volja, tada Hrvatska mora temeljem činjenice da je i članica NATO saveza i članica Europske unije i da ima ipak sa svim problemima snažnu organiziranu državu, da ona mora preuzeti odgovornost i osigurati Hrvatima Bosne i Hercegovine da se taj problem postavi i na instance, ne znam, već svojih saveznika, međunarodne zajednice i da se taj problem riješi. Ako mi stalno budemo šutili, ako mi prešućemo činjenicu da Hrvata više nema u Banja Luci, a bilo nas je 70.000 na području Banjalučke biskupije u tom dijelu, onda smo mi sami sebi krivi. A ja mislim da mi ne smijemo o tim stvarima šutiti zbog toga da bi bili politički korektni. Temelj moje kampanje nema političke korektnosti. Ja mogu biti ljudski korektan prema svakom protokandidatu, ali politički nema ništa se radi o sudbini moga naroda. Što se tiče Macrona, ovo samo potvrđuje moju izjavu, moje teze, da je Bosna i Hercegovina najveći problem koji tek prestoji, jer će kroz nju ide ruta prema migranta, prema zapadu, a to je dupli problem zbog toga što je Republika Srpska sebe osigurala, dakle, Dodik je, neovisno to čak ove vertikale koje postoji između Erdogana, Vučića i Izetbegovića i njihovih sastanaka, postoji drugi dodatni problem, a taj je da je, ne problem, nego to su Srbi napravili odlično, dakle, on je, kad je radio Dodik, digao rezervu policijsku, znate, to bila velika guža, tako dalje, ali on sa vojačuje svoju vojnu silu koju će moći sprječavati i formalno naseljavanje migranata u Republici Srpskoj, ali će im omogućavati prolaz da dođu do Bihaća gdje ćemo mi imati dva udara. S jedne strane ćemo u Hrvatskoj mora štititi Europsku uniju, jel, i samu Hrvatsku, jel, od prodora migranata koji su mladi, snažni, u pravilu. Dakle, mi tu nekad vidimo te incidente u kojima ima drugih primjera. Međutim, svi mi dobro znamo od one prevelike migrantske krize da su to ljudi fizički pripremljeni sa puno novaca, sa najmodernijim mobilnim aparatima. Svašta se tu događa, ne želimo ništa riskirati. Ja sam zato da u hrvatska politika bude poljska politika prema pitanju primanja migranata, a mađarska prema zaštiti granica. Ali sve je to priča za Hrvatsku, ali kad govorimo o Bosni i Hercegovini, bez svog entiteta, bez svoje republike, Hrvati se neće moći ni od toga zaštititi. I Macron je tu savršeno u pravu, to je on dao do znanja, to se može događati, a to se prelama preko naših leđa, u pravilu preko leđa Hrvata Bosne i Hercegovine. Jer islamskom dijelu to neće smetati toliko i mjeri dolazak, neće moći smetati dolazak izbjeglica islamske vjeroispovijesti. Visoki predstavnik na Skupštini Ujedinjenih naroda govorio da se Hrvati zalažu za preustroj Bosne i Hercegovine u negativnom. Koliko je Dayton 2, uvjetno rečeno, realan u ovakvom odnosu snaga, odnosno kako doći do ozbiljnih razgovora o onome o čemu ste govorili da sam nema? Hvala na pitanju, to je u stvari ključno ovo. Dakle, kada da smo mi gledali o tome kakve su međunarodne okolnosti, mi nikad ne bi obnovili Hrvatsku državu, Republiku Hrvatsku, i ne bismo uspjeli na koncu rata u BH kontrolirati 24% teritorija oružanom silom. Prema tome, mi smo pokazali kao narod da smo u stisnutim momentima, da smo zaista spremni. Da, to i jesam stavio posudu, zastavu, za dom spremni. Ne. Dakle, mi moramo otvoriti problem. Ako ga, ja mislim da je sve realno, ako se pristega u BH unutar Hrvatskog korpusa konačno stvori jedna ozbiljna grupa ljudi koja nije bilo ucijenjena, bilo ne znam, na bilo koji način uvezana interesno, lobijima, bilo čemu sve ne, koja će gledati samo interes hrvatskog naroda na prvom mjestu, da otvori to kao problem. Kada hrvatska politika unutar BH otvori da je naš jedini mogući izlaz, ja držim da i vi smatrate da je nama najbolje, da imamo svoj entitet, da je to logično,
tada hrvatska državna politika, Zagreb tada ima odlučujuću ulogu da sa svojom snagom i sa svojim jasnim stavom, koliko ona sada je snažna, o tom možemo polemizirati, koliko ona u stvari spremna na to. Hrvatska politika danas je snažna, hrvatska politika predsjedava od 1.1. Europskom unijom. Hrvatska može otvoriti to pitanje u jedinim narodima, može svugdje otvoriti hrvatska politika. Hrvatska u BiH ne može, jer ona teško može doći samostalno od Ujedinjenih naroda. Ali službeni Zagreb može otvoriti ovo pitanje kao krucijalno pitanje svoje opće politike, jer sam upozorio kroz ovo danas da se ugrožava egzistencija i Republike Hrvatske u cjelini ako Hrvati u BiH budu u sljedećih 30 godina u ovom položaju kakvom jesu danas. Prema tome, mislim da je to realna politika. Ja imam previše godina da bi govorio nešto što ne smatram da se može ovoga provesti. Ali i temeljno što sam sve vidio što se može događati. Da je Tuđman na takav način rezonirao, mi ne bi nikad ništa praktički napravili. Međutim, njegovi nasljednice nisu pokazali spremnim štititi hrvatske interese. Ja podsjećam, gospodine Karačiću, vas na Washingtonski sporazum, koji je također jedno od naših oružja o kojima smo mi tada imali prije Daytonskog sporazuma, da se može napraviti konfederacija između Hrvatske i federacije, što bi bilo također jedan od izlaza. Prema tome, mi imamo s čime krenuti u razgovore. Dakle, Daytonski sporazum se na svakom pogledu urušava vezano za Hrvatsku. Nisam kategoričan da srpska strana ne bi bila spremna u nekim okolnostima kada je do toga došlo, bi spremna na razgovore oko određenih ustupaka, jer snaga Hrvatske je odlučujuća u svemu ovome. Dakle, još jedan put ću ponoviti. Ja smatram da ovo što sam rekao da je to realna politika, ali ona se mora definirati kao politika. Ako ja to govorim samo kao političar oporbeni, manje stranke i tako dalje, onda to nema pravu težinu. Ali ako o tome progovori Plenković na svoj način, ako o tom progovori možda ja kao predsjednik države sutra ili predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, pitanje vidimo šta će se svim tim dogoditi, onda je to sasvim druga priča. Ali ako imate protukandidata Milanovića koji kaže da nije pripremno doći uopće ovoga u BiH tijekom izbora, a vi glasujete za nas, za njega i za mene, onda mi imamo problem. Dakle, problem je u nama. Ne, ja mislim da nije problem toliko, neće biti problem toliki ni prema Republici Srpskoj, ni prema Bošnjacima kada mi zauzmemo jasni stav. Ali ako mi nemamo jasni stav, onda imamo ovo gdje se mi borimo za mrvice sa stola koje nam se daju, onda pravimo neki ogromni ustupci, onda radi se kad dobijemo neku sitnicu. Pa mi nemamo svoj hrvatski kanal na državnoj televiziji, mi ne možemo ostvarivati ništa bez svog suvereniteta. I zbog toga ja mislim da mi nemamo izbora, da mi moramo pokazati da smo spremni u svakom pogledu se boriti za ono što nam ovoga pripada, a to je vrlo bitno da Hrvatska to kaže. To ne može, ali da bi se to opće otvorilo, da Hrvatska mora stati za Hrvata BiH, to je neupitno, ali da bi mogla stati, moraju političke stranke Bosne i Hercegovine, Hrvatske, reći nama ovako više dosta, mi više nećemo, mi hoćemo ovoga svoj entitet. Inače, postoje onda radni modeli pritisaka, dakle, ja sada ne elaboriram oko toga, a pazite, mi smo i ugroženi, sami smo mi sada krene jedna migrantska, teška kriza prema hrvatskim prostorima ovdje u Bosni i Hercegovini. Šta ćemo mi raditi? Pa mi moramo biti u stanju svim silama zaštiti Hrvate BiH, pa čak i vojnom silom. I to je, mislim, mi ne možemo se praviti u Hrvatskoj kada ovdje ne žive Hrvati. Ja ću posjetiti da je 1991. godine preko 50% hrvatske dragovoljaca začinili Hrvati iz BiH ili djeca pod rijetlom ovoga iz BiH prva generacija. Mislim, o čemu mi pričamo? Dakle, mi smo jedan narod, mi smo jedna cjelina. Ako mi nećemo tako funkcionirati i međusobno se braniti, štititi, onda nam je kraj neupitan. Dakle, ako mi pustimo da ovako dalje teče, vi znate koji je rezultat. Prvo će se iseljavati više iz Bosne, što je preostalo, Republike Srpske su već otišli, nešto će onda će početi središnje Bosne odlaziti to što je ostalo i na kraju će ostati nešto malo hercegovačkih općina koje će onda na kraju biti, više nisu i neće biti više niti bitne u tom trenutku. Prema tome, a strateški je Hrvatska tada u potpunosti ugrožena. Pa nama su sada migranti, svaki dan prolaze ih stotine ovoga kroz Hrvatsku, ali nije samo problem u njima, nego problem u milion drugih stvari u kojima mi ne možemo strateški kao Hrvatska država opstati ako nemamo riješeno ovdje status Božeg hrvatskog naroda koji će biti brana i zaštita i Hrvata Hrvatske. Ja mislim da to koliko god djeluje na prvi mah što ste vi uočili da
ako drugi nisu za, kako ćemo mi pritisnuti ih da moraju biti za. Imamo mi i snage i, rekao bih, i oružja kojima možemo to, ne mislim na ovo oružje, ali i ono nije isključeno ukoliko se dođe do takve vrste ugroze, a mi smo pokazali već tijekom 90. godina da smo u stanju braniti svoje interese i svoj nacionalni identitet. Danas je on apsolutno ugrožen jer nasljednici Franje Tuđmana nisu dorasli onome što je on radio, oni šušak kako su bili živi. Izvolite, ima li još ko šta? Izvolite. Može pitanje, Daniel Ivanković. Znači li ovo zadnje sada što ste odgovorili kolegi Miljenku da se vi slažete s istupom gospodina Miroslava Škore, također jednog od kandidata za predsjednika Republike Hrvatske i ministra Krstičevića, kako bi trebalo uskoro, odnosno što skorije, pojačati broj hrvatskih, znači što pripadnika MUP-a, što eventualno vojske na granici i s Bosnom i Hercegovinom i općenito na svim tim granicama? Dakle, što se tiče sudjelovanja Hrvatske vojske, oružanih snaga i policije na granici Republike Hrvatske, dakle, ja sam i rekao, dao sam već izjavu po tom pitanju, da to čak nije dovoljno rješenje, nego da treba imati fizičke prepreke. Pa ću ponoviti da sam rekao da je mađarski model najvažniji, da najbolji koji se pokazao da je to model koji spriječava migrantsku krizu, ali sam i naglasio u toj izjavi prije 2-3 dana da Hrvatska mora zalagati se kao članica Europske unije, NATO saveza, da se na istočnim granicama Bosne i Hercegovine postavi čvrstina. Dakle, da pritisnu sarajevske vlasti, da se i prema Crnoj Gori i prema Srbiji, da tamo se spriječi ulaz migranata, jer u ovom trenutku je vidljivo da u Republici Srpskoj nema ni jednog migranta, jer oni njih propuštaju, da, jer to može ne idu sad na Dunav, tamo kod mene na istok, nego prolaze ovdje i dolaze u Bihać, a Bihać je samo mamac. Bihać je samo mamac koji crpi hrvatske resurse, koji crpe vojsku, sutra i policiju i tako dalje, da mi štitimo kao eto Republiku Hrvatsku, štitimo biti Europsku uniju. Kao opet antemurale christianitatis. Ali niko ne govori šta je sa Hrvatima Bosne i Hercegovine, koji će biti na posebnom udaru. Jer kako će Republika Srpska neće dopustiti da bude jedan imigrant, pa to je rekao, mislim da sam čitao ovoga Dodiga, da je rekao da neće ni u kakvom srpskom selu neće moći biti migranata, kamoli gradovima. A šta mi ovdje možemo očekivati? Priliv migranata prema Federaciji Bosne i Hercegovine, u pravilu prema hrvatskim prostorima koji su isto opustjele, ljudi su odselili, demografski smo narušeni i zbog toga ja smatram da nije samo rješenje pojačanje granice Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ja sam ovdje došao govoriti o potrebi zaštite Hrvata u BiH, a mi tamo, druga pozicija kad Hrvatska ima svoju državu, ima vojsku koja se dokazala u ratu, ima sve, mi nemamo toliki tih problema, nego samo pitanje političke odluke. Ali ovdje u Bosni i Hercegovini je problem što mi nemamo više svoju vojnu silu, nemamo svoju vojnu organizaciju, nemamo praktički svoj suverenitet i kad nemaš njega, onda ne možeš realizirati ni ove pozicije o kojima ja sad govorim. Dakle, prema tome, da zaštita granice Hrvatske prema BiH, ali još bitnije i još važnije da štititi hrvatske prostore u Bosni i Hercegovini, odnosno insistirati na jačanju zaštite granice Bosne i Hercegovine prema Srbiji i prema Crnoj Gori, što je uloga NATO-a bi trebala biti i uloga Europske unije, a to znači uloga predsjedavajućeg Andreja Plenkovića sada kada od 1.1. preuzme vođenje Europske unije. Pa da otvori barem ta pitanja, da čujemo nekad nešto oko toga, da, mislim, progovorite nešto o što se ovdje ovoga radi. Ne, oni bi smatrali da ne treba ovdje ni dolaziti, nego samo probrat glasove ljudi koji glasuju inače za HDZ, HDZ očekuje to, dobiti glasove i onda u 7 sati kad se zatvore biraše kutije, Hrvati BiH više ne postoje. Ja tako ne funkcioniram. Izvolite, ima još ko šta. Mogu li ja još jedno pitanje, Mili Marošić, recite mi ovako, migrante ne zanimaju ni Hrvatska, ni Bosna i Hercegovina, zašto uopće ne puste migrante iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku, iz Hrvatske u Europsku uniju, pa nek njih brine onda ta migracija, ne nas? Migrante trenutno možda ne interesira Hrvatska i tako dalje, ni Bosna i Hercegovina. Ali će ih sve više interesirati nakon što i Slovenija i Mađarska u potpunosti blokiraju ulaz migranata u taj prostor. I onda ćemo mi biti, kako se to kaže, hot spot, dakle onda ćemo mi biti veliki lager. To sam rekao prije 10 godina, da se najviše bojim toga da kada
Hrvatska uđe u Europsku uniju, da ona bude veliki logor za migrante koji će nagrniti, to je dio putike, znate, to nije sad samo da oni bježe od rata i tak dalje, to je jedna čitava koncepcija koja ide ka osvajanju kršćanske Europe, dakle, to je, kad tako govorite, onda smatraju čudakom, ali to je fakat, to je činjenica, prema tome, oni će jedan dio želiš prema zapadu, ali vjerujte, ima njih podosta koji će ovdje kao dio strategije politike će ostati ovdje prije svega, čak ja bih rekao prije u Bosni i Hercegovini nego u Hrvatskoj, jer ovdje je pogodan prostor, jer ovdje imaju jaku bazu islamističku koja postoji ovdje još od dolaska muđahedina i tako dalje, o čemu je Macron i upozorio. Dakle, postoji veliki problem i povratak i ovih koji su bili u ovim ISIL-ima i tako dalje. Prema tome, veliki problem postoji, a tu smo mi. Tu smo mi kao Hrvati, katolici, prema tome ne smijemo smest ni suma, ni činjenicu da i ovaj sastanak i Vučića i Begovića i Erdogana o izgradnji ove ceste, Beograd, Sarajevo i tako dalje, da je to oživljavanje jedne stare političke teze svetosavlja i panislamizma u kojem se stalno, a obnovila je Bečka patrijaršija, u kojem se stalno prema zapadu se potiskivao hrvatski katolički živalj, a ovdje se uvijek nađu određeni kompromisi. Prema tome, toliko otvorenih pitanja sigurnosnih, nacionalno sigurnosnih, o kojima se mora govoriti, zbog toga smatram da svaki kandidat za predsjednika mora to imati svoj stav. Mi imamo kampanju predsjedničku Hrvatsku koja se svodi na poštapalice, na šale, pošalice, podbadanja, od, ne znam, od pjevanja, garderoba, pića, ne znam čega sve ne, ali kada treba progovoriti o ovim teškim, ovo su vrlo teška pitanja kojima ja danas govorim, tu praktički nećete čuti ni od svoga ovoga ništa. Vaše pitanje je u dobro usmjereno pravcu da migranti imaju želju ići dalje. Oni imaju želju dalje, ali kad ne budu mogli probiti se dalje, onda će im biti ovdje itekako jako dobro, ovdje usporedivo polje njima nego tamo odakle dolazi. Onda migranti bi mogli biti isto izborna mašinerija određenim političkim strankama. Ne samo izborna mašinerija, nego i demografska promjena, a to smo mi najugroženiji. Dakle, u Republici Srpskoj se oni neće moći u postojećem stanju utemeljiti, ali u federaciji mogu. Jer islamskoj politici, bošnjačkoj politici u federaciji neće smetati dolazak, ne znam sad, 50.000 muslimana iz Sirije ili odakle sve ovoga ne dolaze, i da vrše pritisak, ne znam, na Žekče, na Busovaču, na Vitez, na Mostar, prije svega na Mostar, koji također zapadni dio u velikoj mjeri je, i ljudi su i dosta i otišli i tako dalje. Postoje stotine, da ne kažem tisuće stanova već ovoga prazni i tako dalje. Prema tome, stvari su jako složene i hrvatska politika ne gleda to očima kojima gledaju pravi hrvatski suverenisti, ljudi koji žele da štititi nacionalni identitet. Rekao sam da je te izmi koji smatraju da je državotvorno, da je domoljublje, pa i nacionalizam, da su nešto zastarjelo konzervativno, kada se radi o malim narodima, a veliki narodi jako čuvaju svoje granice. Trump je dopustio ulazak 18.000 izbjeglica. Smatra da to već trese Ameriku. Šta mislite kada dođe u Hrvatsku 20.000 takvih fizički spremnih izbjeglica, kada dođe u Bosnu 20.000-30.000 na područje Srednje Bosne? Di smo mi, šta smo mi? Jer fakt će gledati da svoje djecu izvuče, da se makne i da ode. I to je ono o čemu ja želim upozoriti. To je takva politika, a naša politika nema odgovora, jer ne tražimo ono što je naše prirodno, Božje ljudsko pravo, to da imamo svoju republiku u BiH. Ako ne može, onda Bosna ne može opstati. Ne može, zaključit ću s tim, da nijedna država na prostorima jugoistoka Europe nije opstala gdje nije bilo rješeno hrvatsko nacionalno pitanje. Nije opstala ni Austro-Ugarska, nije opstala ni prva Jugoslavija, ni druga Jugoslavija, pa ne može opstati ni kvazi Jugoslavija u formi Bosne i Hercegovine. Dakle, ovo ne može biti neka nova mala Jugoslavija, pa da opstane. Nije rješeno hrvatsko nacionalno pitanje. Ako sam vas razumio, glavni problem migrantske krize su propusne granice između Srbije i Bosne i Hercegovine. Što nas vraća u 90. godine, kad je Srbija i Miloševićev režim, tako reći, prema Hrvatskoj izbjeglice, u tom trenutku su bili Bošnjaci, a sada su neki drugi. Međutim, mi ovdje na sceni političkoj imamo vrlo jedan, kako bi rekao, jako dobar odnos između srpske i hrvatske politike, konkretno između Čovića i Dodika. Kako to objašnjavate? Ja mislim da je nao se često vuču Hrvatskoj paralela između odnosa Plenkovića i Pupovca, i Dodiga i Čovića. Mislim da je to pogrešan pristup.
dakle, ja se zalažem u tome da u Hrvatskoj nema političkog srpstva. Ne može ga biti. U Hrvatskoj postoji hrvatska država, postoji hrvatska politika i ne može političko srpstvo egzistirati kraj hrvatske politike. Svi su državljani Hrvatske, su Hrvati, politički. Prema tome, to je posebna priča. Međutim, ovdje u Bosni i Hercegovini bez političkog srpstva isto nema Bosne i Hercegovine. Dakle, ako Srbi nisu za Bosnu i Hercegovinu, ne može biti, ni tada ne može biti Bosne i Hercegovine. Ova suradnja Čovića i Dodiga, dakle, vi znate moj stav uvijek o Republici Srpskoj koji je jasan, koji je čvrst, koji je, smatram da ona nastala na zločinu, da je nastala kao dio agresije i tako dalje. Međutim, isto tako, u sve moje prigovore koje ja imam prema Čoviću, prema načinu vođenja i stranke i držanju hrvatskog naroda u tom jednom talačkom situaciji da nema mogućnost ni manevra nekog velikog za drugačije odabire. Smatram da je ta strategija, taj dio komunikacije i suradnje sa ovim Dodigom jedan od oblika otpora prema bošnjačkoj politici. Međutim, mislim da bez obzira na sve to, da Čović nema jasnu političku poziciju što on u stvari hoće, osim da promijeni izborni zakon da bi on mogao biti član predsjedništva. To nama ništa ne znači. Nama bez isticanja jasnog, vidit ćemo kako je bio stav Dodiga da on kaže da je za treći entitet, ali da podržu cijele Bosne i Hercegovine. Dodik kaže da on je zato da je Hrvati dobiju svoj entitet, ali ne diraj, brate, meni u moji pola Bosne i Hercegovine koji sam dobio na zločinu. Prema tome, ja smatram da HDZ, odnosno da li Čović, da li neko drugi, mora napraviti poziciju da ne ovisimo ni o Srbima, ni o Bošnjacima. Nikome se ne smijemo dodvoravati, s nikim ne smijemo se lizati, nego moramo iznijeti svoju jasnu političku poziciju. Kada bude dogodila se politika unutar, prije svega HDZ-a, po mom mišljenju tako je sad posloženo, da kažemo naša budućnost u BiH postoji samo ako imamo svoju republiku. Tada ćemo vidjeti reakcije i srpske politike i reakcije bošnjačke. Kada, ovo što me pitala malo prije gospođa novinarka, da u hrvatskoj politici BiH, kada se progovori sa entitetom, da kažu da to baš nije neko rješenje. Jel? Onda nemojmo kmeče prati, ako nije to rješenje. To je jedino rješenje. Moje uvjerenje da je formiranje Republike Hrvatske u BiH jedino rješenje i kada bude ili Čović, sumnjam da će on to otvoriti kao pitanje, neki drugi lider hrvatskog naroda u BiH otvori to kao conditio sine qua non opstanka BiH, tada ćemo vidjeti reakcije i Dodiga ili nekog njihovog lidera i bošnjačkog. Ja, ali to mi moramo napraviti. Mi ako to ne napravimo, mi ne možemo očekivati da će hrvatska politika koja jedva čeka da se ne miješa u BiH, da će vam to moći napraviti. Međutim, ako se hrvatska politika u BiH definira šta mi hoćemo točno, onda hrvatska politika u Hrvatskoj nema izbora, ona mora tada stati u svoj narod u BiH i to je dakle novo preslagivanje karata i tražiti da imamo mi oružja, mislim putičko, pa mi ne moramo ići u NATO-ve ove ekspedicije. Pa mi, ja kad sam bio u Americi prije 10 godina prvi put, tada više su cijenili doprinos Hrvatske, tada je bilo nas malo u Afganistanu, to što smo mi s njima u Afganistanu, nego sva naša ostala politika bila. Prema tome, imamo mi s čime razgovarati ako mi hoćemo. Ali mi imamo jedan birokratski, činovnički mentalitet, imaju naša službena politika, koja se boji nazvati stvari imenom i koja se boji nešto reći kazati. Boji se, ja ne znam, ja kaže pritisak. Ja sam jedan put pitao koja je to vrsta pritiska, te vežu za radijator, jel te tuku, šta ti rade, kaže pritisak. Šta, dakle, ti ako ne neseš jasno da nije Tuđman iznosio jasno svoje stavove, mi ne bi ništa napravili. Zaključio s tim, kad je Tuđman umro, onda je, njemu nije došlo niko svjetskih lidera, došlo je samo Demirel koji je bio hrvatski prijatelj istinski. Ja to tumačim na sljedeći način. To što predsjedniku Tuđman nije došao niko svjetskih lidera, a došlo mu je pola miliona Hrvata, govori da on vodio hrvatsku politiku, da nije vodio politiku međunarodne zajednice. U tome je bitna razlika. Mi danas imamo premalo Tuđmana u politici. Premalo. Dakle, on je htio savjet sa Bošnjacima, on je potpisao Splitski sporazum, on je oslobodio Bihać. Dakle, nikad se oni ne bi mogli živjeti danas politiku ovako provoditi da nije bilo Franje Tuđmana. Prema tome, mi smo stalno za nešto krivi. Mi koji smo u ratu pobijedili,
Mi se ponašamo kao da smo u ratu bili zločinci, da smo krivi, da smo ne znam što sve ne. Ja želim to promijeniti, pa bez obzira rezultate koje ću polučiti ili ne, ali mislim da mi moramo o tim stvarima početi govoriti hrvatski, ljudski, nacionalno, odgovorno, bez straha. Čega se mi bojimo? Ja ne razumijem čega se mi bojimo u momentu kada smo se barem dokopali svoje hrvatske države, imamo kakvu takvu snagu u Bosni i Hercegovini. Ona može biti 50 puta jača nego što je danas. Školovani smo, obrazovani smo, imamo iza leđa hrvatsku državu, imamo mlade ljude, imamo iskustvo i vojno i svako drugo. Ja ne razumijem zbog čega bi mi morali uvijek voditi tu neku minimalističku politiku da se zadovoljamo sa nekim mrvicama. Ne tražimo. Ne tražimo, dopuštamo da nam se nešto ovoga radi. Sad evo sad kao korak do dogovora, ono, najveća bi bila tragedija da dođe kao do dogovora izbornog, oko izbornog zakona, evo da mogu kao Hrvati birati svog člana predsjedništva, da se to nađu neki osigurajući, neki mehanizmi, da baš Hrvati biraju ovoga Hrvata, a da ne promijenimo kompletne odnose. Mi ako nemamo suverenost u svoga naroda u BiH, mi nemamo praktički ništa.